Dobar dan moji dragi gledatelji, moje ime je Mario i dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. Ono što ćemo u današnjoj temi reći, biti će koje trajne posljedice neadekvatnog unosa vitamina A u tijelu trudnica može na kraju krajeva rezultirati. Mi kada govorimo o vitaminu A, on je jedan od onih ključnih vitamina našega tijela i našeg organizma. Mi njega smatramo vitaminom koji je topljiv u mastima, što vam je naravno preporuka ih konzumirati bilo koji oblik naravno vitamina A uz zdrave masnoće. Njega imamo u dvije klasične i karakteristične forme. Jedna se forma naziva retinol, kojeg vi dobivate iz namirnica životinjskog podrijetla, i imate mi drugu formu, nešto što se naziva karotenoidi, koji dobivate iz namirnica biljnog podrijetla. I ono što se tiče normalnog i adekvatnog i kvalitetnog unosa na dnevnoj bazi vitamina A, vi ga za sve praktično dobne populacije se računa, zapravo govorimo o odraslim osobama i djeci starije od 4 godine i negdje između 3 i 5 tisuća internacionalnih jedinica. Međutim, ono što se događa, trudnice puno puta ne znajući da uzimaju uz nadomjeske prehrane. Međutim, imate situaciju da imate razne kreme za kožu, za akne, možda nekakve kreme za psorijazu koje u sebi imaju značajno veliku količinu vitamina A. Vi to možete krasno unositi na vašu kožu, ne znajući da vi putem tih dodataka prehrani, dakle mogu biti kreme, emulzije, mogu biti specijalni dodaci prehrani, uzimate značajno preveliku količinu vitamina A na dnevnoj bazi. I zato nam je ključno reći za trudnice. Istraživanja pokazuju, ako duži vremenski period uzimate 10.000 internacionalnih jedinica dnevno, a najčešće to nećete znati, imate i značajno veliku šansu za pobačaj i za rođenje djeteta sa prirođenim deformacijama. Zato mi je to ključno za reći, jer to istraživanja upravo pokazuju prekomjerno konzumiranje vitamina A. Rekli smo da niste toga uopće svjesni, specijalno trudnice, kasnije rezultiraju sa svim ovim velikim problemima. Zato molim vas, vodite trudnice računa o tome što uzimate, koliko uzimate, da bi na kraju krajeva izbjegli i prevenirali, ne daj Bože, bilo koji od ovih problema. A svi moji dragi gledatelji preko društvenih mreža, ukoliko vam se sviđaju moji videozapisi i želite ih redovito primati, molim vas ovdje dole ispod videozapisa, pretplatite se na moj kanal, kliknite na ikonicu zvona i svaki dan ćete biti obavješteni o svakoj novoj temi koju samo za vas ja radim na mome Aura Centra YouTube kanalu. I prije nego što odete, imam jednu veliku vijest za sve moje drage pratitelje preko društvenih mreža. Pošto je ukazana velika potreba pacijenata koji me zovu, zapravo i pratitelja preko društvenih mreža iz cijeloga svijeta, odlučio sam za sve vas koji niste u stanju doći ovdje kod mene u ordinaciju, a želite moje stručno savjetovanje, stručno mišljenje ili možda preporuke vezano uz vašu bolest, način života ili možda zdravu prehranu, moći ćete se naručiti na ove brojeve telefona u Hrvatskoj. Isto tako, moći ćete naručiti se na ove brojeve telefona iz inozemstva, te narudžbu možete napraviti putem e-maila, Vibera, Whatsappa ili dakle, putem našega web shopa. Ono što je bitno za reći, dakle ja ću ostaviti dovoljno vremena za sve vas koji ste zainteresirani da dobijete specijalan točan termin kad ćemo se dakle, čuti ili putem društvenih mreža ili putem telefona ili putem drugih dakle, načina komunikacije. Dobit ćete svoj specijalan poseban termin kada ćemo mi moći napraviti ono adekvatno što vas naravno interesira. Sve ovo što sam vam rekao imate ovdje dole ispod videozapisa napisano. I ukoliko naravno želite moje stručne konzultacije, preporuke i savjete, nazovite, kontaktirajte nas, naručite se dakle, na specijalan poseban termin i ja ću se na kraju kraja pobrinuti da vam dam ono što vama treba vezano uz vaše oboljenje. Hvala lijepo što me pratite. Do druge teme ja vam želim lijep i ugodan pozdrav.